Dobrodošli natrag na Get By putovanja. Danas ćemo vas provesti kroz prekrasni Dubrovnik, grad gdje se kamene zidine stapaju s Jadranskim morem, stvarajući prizor kojem jednostavno morate svjedočiti. Slijedite naše savjete kako biste bili sigurni da će vaše putovanje proći glatko i biti nezaboravno. Ali prije nego što počnemo, ukratko ćemo vam predstaviti najbolje načine kako doći do Dubrovnika. Bez obzira što se do Dubrovnika može doći automobilom, većina posjetitelja dolazi avionom do zračne luke Dubrovnik ili putuje autobusom, odnosno trajektom. Autobusi za Dubrovnik polaze iz svih većih gradova u Hrvatskoj, kao i iz susjednih zemalja. U Dubrovniku se lako možete kretati koristeći gradske autobuse, taksije, Uber ili Bolt. Cijena jednosmjerne karte za gradske autobuse je oko 2 eura, dok su dnevne karte oko 5 eura. Autobuse ćete lako prepoznati po narančastoj boji. Nakon što se ugodno smjestite, vaša avantura može započeti. Prvo što vam preporučamo je prošetati Stradunom, najpoznatijom dubrovačkom ulicom koja se nalazi u staroj gradskoj jezgri. S obzirom da se u blizini nalaze najpopularnije gradske atrakcije, ovo je definitivno najbolja točka za početak vaše dubrovačke avanture. Stradun spaja dvoja vrata starog grada, vrata od Pila i vrata od Ploča, a usto je najduža ulica u starom gradu, odnosno 292 metra. Ulica je uvijek puna turista, ali i lokalaca, jer se u blizini nalazi mnogo restorana, kafića i suvenirnica. Također, zavirite li bilo gdje s lijeve ili desne strane Straduna, pronaći ćete puno malih ulica. Osim što u uličicama uglavnom nije prevelika gužva, savršene su za lutanje i pronalazak skrivenih dragulja. Ipak, najveća atrakcija u Dubrovniku su gradske zidine. Postoje 3 ulaza u zidine. Prvi je na vratima od Pila, lijevo od crkve Svetog Spasa, a druga 2 nalaze se na vratima od Ploča i na tvrđavi Svetog Ivana u kojoj se nalazi i Pomorski muzej. Što se tiče cijena ulaznica, očekujte da ćete platiti oko 30 eura, ali moguće je da će s vremenom cijena porasti. Zidine su duge gotovo 2 km, a izgrađene su sredinom 13. stoljeća. Očuvane su gotovo savršeno, zbog čega je Dubrovnik pod zaštitom UNESCO-a još od 1979. Pogled, osim što oduzima dah, obuhvaća cijeli stari grad, Jadransko more i obližnje otoke. Na zidinama se nalazi i kafe bar pod imenom Cafe on the Wall. Teško da išta može nadmašiti ovakav pogled uz kavu, ali zato budite spremni na to da je taj pogled uračunat u cijenu kave. Sljedeće na našoj listi atrakcije u Dubrovniku su barokne stepenice ispred crkve Svetog Ignacija. Izgledom podsjećaju na španjolske stube u Rimu, a ono što ih je dodatno proslavilo je poznata scena staze srama u Igri prijestolja. S obzirom da su smještene u starom gradu, a stari grad je središte života u Dubrovniku, preporučamo da uzmete sladoled u jednoj od slastičarni, sjednete na stepenice i upijate ovu predivnu atmosferu. Ima li boljeg načina za opuštanje? A nakon opuštanja i upijanja atmosfere vrijeme je za još uživanja. Ako ste mislili da je pogled s gradskih zidina nevjerojatan, pogledajte samo ovo. Ovaj pogled nalazi se izvan gradskih zidina na obližnjoj planini Srđ. Do nje je najlakše doći žičarom, ali možete doći i automobilom. Međutim, imajte na umu da su ceste strme pa vozite oprezno. Za žičaru postoje jednosmjerne i povratne karte, a ulaznice je poželjno kupiti osobno. Kada stignete na vrh, pronaći ćete restoran s fantastičnim pogledom i fantastičnim vinom. Zato vam preporučamo da ovdje dođete uživati u čaši vina i zalasku sunca za koji mnogi kažu da je jedan od najljepših na svijetu. Nastavljamo s pravom poslasticom za ljubitelje povijesti. Knežev dvor jedan je od najznačajnijih spomenika profane arhitekture na hrvatskoj obali. Ova gotičko-renesansna palača sadrži knežev ured, privatne odaje, javne dvorane i tamnicu. Otprilike 4 minute hoda od palače nalazi se još jedan spomenik koji oduzima dah. Franjevačka crkva i samostan. U unutrašnjem dvorištu možete se skriti od živahne atmosfere gradskog središta, a usto je i savršeno mjesto za par odličnih fotki. Ako se bavite sportom, Dubrovnik za vas krije pravo iznenađenje.
Unutar zidina nalazi se košarkaški teren. Otvoren je za javnost, tako da svatko može doći i igrati. Usput je i odlična prilika za napraviti dobru fotku, jer će vam trebati dokaz kada ovo budete pričali po povratku. S druge strane, ako ste više za morske radosti, u uvali od Pila možete unajmiti kajake. Također možete birati između različitih vrsta tura, uključujući turu gradskih zidina. U blizini grada nalazi se nekoliko otoka, a Lokrum se izdvaja kao daleko najljepši. Dom je mnogim različitim životinjskim vrstama, među kojima su i paunovi. Međutim, budite oprezni u koje doba dolazite na otok. Legenda kaže da noćenje na Lokrumu može prizivati prokletstvo. I za kraj ćemo vam pokazati još jedno predivno mjesto koje zaslužuje biti na vašoj to-do listi za Dubrovnik. Zove se Arboretum Trsteno, a smješten je nedaleko od Dubrovnika. Ovo zadivljujuće mjesto poznato je po svojoj bogatoj povijesti, a služilo je i kao mjesto snimanja Igre prijestolja. Naš put u Dubrovnik došao je kraju, ali prije nego vas pozdravimo, vrijeme je za još jedan pogled drevnih kamenih zidina i preko mirnog Jadranskog mora. Vjerujemo da ste nakon ovog već počeli planirati svoj put u Dubrovnik, tako da vam želimo sretan put i ugodan boravak. Dojmove napišite u komentarima.